Ljudi, veliki pozdrav, evo pijem kavu i gledam ovu donju sliku ispod Bitcoina, spremio sam jako puno vijesti za vas, ovo će biti super video, ostanite do kraja ako vas zanimaju kripto teme i kriptovalute. međutim, ovaj dolje, ova dolje slika, gledam je i, i nekako osvještavam, čovječe, da li je to to, da li smo ušli sad u taj trenutak, Vidjeli smo jučer što se događalo sa cijenama kriptovaluta, bit će ja sad ćemo tu proći kroz mnoge novosti, vijesti, svašta ćemo to vidjeti, međutim mislim se, da li je to taj okidač? Da li je to trenutak kad sad stvarno zaista sve kreće, ono što smo čekali, kao da pričate o nekoj utakmici finale Lige prvaka, pričate, pričate i odjednom nalazite se na stadionu i, i to je to, evo ga, tu je, sad će se odigrati. Da li je to taj trenutak? Da li će se sad odigrati cijeli ovaj spektakl Bitcoin? Bitcoin kao Bitcoin, evo ga ispred nas, ovo je čart na 4 sata, za vas koji ste možda početnici pa ne znate, svaka ova ovdje, svaka ova jedna predstavlja 4 sata, znači 4 sata, 4 sata, 4 sata, ovo je prikaz po satima, tu gore ljevo imate, vidite ovdje ja sam kliknuo na ova žuta 4 sata, i gledam sada ovdje od 11. Mjesec, 12. mjeseca vamo kako je, vidite ovaj 11. 12. mjesec, uh, ono doslovno mirna, mirna situacija i onda su imali jednu eksploziju, koja je već malo bila šokirala svih pa se stabiliziralo, nije padalo. Ovdje su mnogi izgubili stotine miliona koji su se kladili da će cijena pasti. Onda su imali opet skok eksploziju i onda je opet bila stabilna, stabilna, stabilna cijena. Jednostavno, i evo ga sad ovdje, jedan spike, drugi spike i sad me zanima, evo, već 4, pet ovih tu stoji. Da li ćemo obraniti ovu liniju, da li će ostati Bitcoin ovdje na ovim sadašnjim razinama i da li će doživjeti samo jedan, vidite ovaj jedan ovakav, samo jedan ovakav zeleni da se spoji jedan, dva, u samo 8 sati vremena on bi već mogao otići na 25 na 26 tisuća, a mi tad pričamo znači o jednoj novoj euforiji doslovno novoj euforiji u kripto zajednici koja bi mogla onda rezultirati sa strašnim foamom samo jučer mislim da je ušlo 80 milijardi dolara unutra u kriptovalute znači fucking se nešto događa ali ali vraćam se vraćam se 10 sekundi pa idemo sa svim drugim vijestima Google i dalje pokazuje da nitko živ ne pretražuje kako kupiti Bitcoin. Mene osobno, mene osobno ovo vuče na misao, mogu biti u krivu skroz, da još uvijek nije počela masovna kupovina, nego da ovo što se kupuje, da kupuju vjerojatno veliki, jaki igrači, kompanije, e, retail, razno razne, fondovi i tako dalje. Jer da bi vi jedan milijon dolara stavili u kripto, jedan fond dođe stavi milijon dolara. A zamislite profil ljudi koji gledate ovaj kanal kao što sam ja, kao što ste vi, kao što smo svi zajedno ovdje, uh, recimo neki mikro, ma manji, manji ulagači. Koliko treba ljudi se skupiti da svatko uloži po par tisuća dolara da se skupi milion? E sad zamislite za desetke milijardi dolara u kriptu. Da bi desetce milijardi dolara ušli u kripto treba već postojati masovna histerija, ovdje je nema. Znači, mislim da smo došli u onu fazu kad veliki igrači trpaju ozbiljne novce unutra. Idemo mi na druge teme, spremio sam dosta toga. By the way, ovo je treći video danas, čisto da znate, dva videa su već izašla za članove. Ako niste član, slobodno se učlanite u ovaj kanal i otključajte sav sadržaj članovi. Imaju jedan, dva videa dnevno, neka će biti tri videa dnevno, eto, pa čisto da znate. Idemo mi ovako, tema broj jedan, pick and pay. Ne znam da li znate... Pick and pay, uh, o čemu se radi, znači u Africi, jedan od najvećih dućana u Africi, recimo to da vam usporedim ovdje, uh, Konzum, Mercator, nemam pojma koji su dućani još tu, tu po regiji, uh, veliki, oni imaju 1500 poslovnica u Africi i jučer vijest koja se proširila, omogućili su plaćanje u Bitcoinu svima u Africi u svojih 1500 poslovnica. Kakva vijest, da? Ali imamo mi boljih vijesti. Idemo dalje na sljedeću, znači Burling Bank, Burling Bank uh, imaju znači na raspolaganju u ono ovom trenutku jednu milijardu, jednu milijardu, 1.8 milijardi uh, dolara i od sada će, osim što oni planiraju ulagati u Bitcoin, svim svojim klijentima, svim svojim znači konzumentima koji imaju račun kod njih će ponuditi više stvari. Pazite, ovo, o ovome smo pričali prošle godine, sjetit, će se, sjetit ćete se ako pratite već duže ovaj kanal. Oni će ponuditi ljudima da kupe kod njih Bitcoin i oni će im ponuditi uslugu čuvanja tog Bitcoina za njih. Znači, čuvat će ga oni u banci, odnosno na voletu na za njih. Međutim, ova banka će svim tim uh, klijentima koji žele kupiti Bitcoin preko njih ponuditi i rewardse da Vi kad danas dođete u poštu poslat paket, vas ona tamo teta u pošti pita da li želite dopunsko osiguranje, da li želite TV paket neki za 10 eura kupiti, da li želite znači, dodatna prodaja. Sada će jednostavno tete u bankama govoriti ljudima da li želite ovaj, investirati u naš poseban kripto paket, imate neki prinos godišnji i tako dalje. Znači, samo će se odjednom da će nas šokirati kako brzo će se to razgranati. Kad smo već kod banaka, HSBC Bank, prije dva tjedna sam pričao na kanalu ovdje o HSBC Bank, najveća britanska banka. E, zamislimo jednog dana kad bi se dogodilo da oni, znači mi smo samo naklapali tada. Evo jučer je vijest izašla, upravo ta banka HSBC, znači banka iz Velike Britanije, dala je oglas i oni zapošljavaju stručnjake za tokenomiju, stručnjake za blockchain. Najveća britanska banka. Znači, samo se slaže, samo se slažu svi sastojci, ja se nekad volim slikovito izraziti, imamo zdjelu i samo se stavljaju sastojci. Krumpir, maslinovo ulje, pa malo soli, pa malo mesa, pa malo, i samo se miješa, miješa, miješa. Jednom kad, kad ručak bude gotov, mnogi će se šokirati. A mi koji smo pratili proces pripreme tog ručka, nama će to biti sasvim normalno i očekivano jer smo znali kud ide. A ide u El Salvadoru. Znate što se u El Salvadoru sada događa? Veliki masovni program edukacije. U srednjim školama, u osnovnim školama, znači dolazi ekipa u razred, povije, zemljopis i tako dalje što, što sve već tamo uče, prekid i imaju nekoliko sati edukaciju, dolaze im stručnjaci koji toj djeci pokazuju kako napraviti wallet. Što ćemo sa ključnim riječima? Kako kako čuvati e, ključne riječi, kako ne napraviti greške da vam neko hakira novčanik, kako poslati Bitcoin? kako primiti Bitcoin, kako kupiti Bitcoin. Znači, jedna masovna edukacija novih generacija na budućnost koja dolazi. Slovenija, Hrvatska, Srbija, Makedonija, Bosna i Hercegovina, e, Crna Gora, Albanija, Kosovo, nemam pojma koje je sve ovdje u okruženju. Da li je vaše dijete došlo ikad iz škole i reklo, mama, tata, Danas je bio neki striko u razredu i učili smo dva sata o nekom bitcoinu, o nekoj budućnosti, kako slat novac, kako primiti novac, neki QR kod. Pero je poslao i s jednim klikom da vidite kako fora. Moj još nije došao, a vjerujem da nije, da nije ni vaš. Idemo mi dalje. Uh, CEO kompanije Strike kaže da je Bitcoin najveća investicija njegovog života. Jako zanimljiv podatak, a još meni zanimljiviji podatak koji dolazi iz koji market kapa je taj, jer ja volim, ja volim pratiti tu ekspanziju, primjenu na široke mase, ono, vezanje vezenje, kako se veže cijela akcija. Da, mi svi vidimo kad neko zabije gol, ali rijetko ko vidi 20 izraženih dodavanja u, u veznom redu. Tako i ovdje. Koji market kap? ponudili su svim svjetskim lokalnim medijima. Znači, mi ovdje ne pričamo o kojim telegrafu, o nemam pojma, o velikim kriptomedijima. Mi ovdje pričamo o mediju iz vašeg maloga grada. O lokalnom mediju e, iz vašeg gradića, mjesta, regije i tako dalje. O lokalnim medijima koji imaju e, u gradovima kojima živi po 5000 ljudi, 10.000 ljudi i tako dalje. Oni su ponudili malim lokalnim medijima suradnju da svi oni koji izvještavaju o kriptovalutama, o kripto temama, o svemu vezano uz ovaj kripto svijet, oni će im sad ponuditi da ih oni guraju da, im gu, da ih guraju u, u njihovim regijama. Jednostavno da guraju njihove članke da na, da na koji market cap u onoj rubrici News izlaze njihovi članci pozvali su. Diljem svijeta su pozvali glavne urednike da im se jave, da će im oni dati jedan know-how kako da svi zajedno rade na jednoj ekspanziji kriptovaluta u cijelom svijetu. Tako da ovo je po meni lijepa, lijepa vijest. A Da Vinci, Jeremaj, ne znam da li znate njega, on, to je onaj tip što je kupio Bitcoina kad je Bitcoin bio 1 dolar i o tom snimao videa i dan danas je taj video na YouTube gdje on govori svima da kupe koliko god mogu, on ga je kupio koliko god ga je mogao, čovjek živi svoju bajku uh, već, već, godinama i tako dalje. On kaže da su njegova predviđanja u ovom trenutku, kad pričamo samo o Bitcoinu, ne o drugim kriptovalutama, o Bitcoinu, oko 5% svjetske populacije da ima bilo koju količinu Bitcoina, znači računate se i vi ako u Bitcoinu imate možda 40-50 dolara samo svi se računaju. 5% maksimalno. On kaže do 2025. godine da će u Bitcoinu biti 15% svjetske populacije. Kad vidimo samo, evo ovdje na kanalu, svi mojim vijestima koje ja prenosim zadnjih, evo recimo nekoliko dana, toliko mega vijesti je bilo i sve su ključne za jedan mass adoption, za to da milioni, milioni ljudi jednostavno imaju doslovno jedan lagani put, otvorena vrata da uđu u taj svijet i u Bitcoin Posljedično, tako da ja vjerujem da je on ovdje na dobrom tragu. Imamo još dosta vijesti, bit će jako zanimljivo. Ako imate volje podržati razvoj ovog kanala, pozivam vas samo dvije stvari. Dajte jedan like ispod ovog videa, puno će pomoći algoritmu i ostanite sada do kraja, idemo mi dalje na sljedeću temu. Već sam pričao da Netflix snima taj neki dokumentarac o, o Sam Bankmanu, o svemu što se događalo oko afere FTX i sada dolazi iz Hollywooda. Jedna Uh, jako zanimljiva vijest, ovo bi moglo čak imati neki negativni impakt, malo, ali kratkoročno poslije će sve biti ok. Znači, kompanija u koju je investirao i gdje je suvlasnik Mark Wahlberg, Mark Wahlberg, znate svi ko je Mark Wahlberg, jedna od najpoznatijih ličnosti u, u Hollywoodu, koji nije samo glumac, nego i koji radi velike projekte, velike serije, filmove i tako dalje. Uglavnom, njegova kompanija radi film o poveznici Sam Bankmana i CZ binance Ha, hm, zanimljivo je tako? Koje su poveznice da li će oni sad tu hajpati neku, neku krizu, da li će oni sad tu, da li oni imaju neke podatke koje ja ne znam, koje vi ne znate, to će vrijeme pokazati. Uglavnom, oni tu žele raditi koncept u kojem će usporediti njih dvojicu, koje su im poveznice, koji su im životni putevi, što se dogodilo, zašto su ovi propali, zašto su ovi sad najveći i tako dalje. Ovdje će biti svašta zanimljivo za vas koji ste možda novi, uvijek ja kažem za vas koji ste novi. Ovaj, ne znam da li vi uopće znate taj podatak da je Binance bio jedan od glavnih investicija investitora u FTX menjašnicu kad je ona tek kretala i tako dalje. Sad će biti zanimljivo vidjeti ovaj film kako će to, kako će to raspetljati. Idemo dalje, Algorand. Svako malo neki dobar projekt se pojavi na Algorandu, uh, projekt u mojoj rubrici kriptoistraga od prije nekoliko dana, isto je bio na Algorandu, imam sad i ovaj jedan drugi, sad ću vam reći ovdje o kojem se projektu radi, zašto je ovo dobro za Algorand i za da svi živi još više čuju o Algorandu i tako dalje. By the way, uh, ona kriptoistraga ta koja je bila, uh, nekih 80% su ljudi, ako dobro sada vidim, u plusu u ovom trenutku, tako da čestitke svima koji su to ispratili u, u videima za članove. Međutim, uh, Mapaj Corp, malo istražite ovo. MaPay, MaPay Ma korporacija, oni su u Indiji i u, u, u ovoj e, Arabiji. E sad ovako, Saudijska Arabija, ko Saudijska Arabija, ne znam koliko tamo ljudi ima, to mi toliko nije interesantno, međutim, Indija. Indija vam ima jednu milijardu i oko 200 milijona ljudi, ako sam shvatio, znači. To je strašno kolika je Indija zemlja. E, pa ova korporacija, e, MaPay, oni, znači, e, su lansirali tu Uh, sad idu kolekcije NFT-eva u vrijednosti preko 100 milijuna dolara, međutim ono s čim se oni bave je meni zanimljivo, oni su u medicini, oni se bave plaćanjem usluga u medicini i jedni su od najpoznatijih tamo i sad su sklopili partnerstvo sa Algorandom što će izložiti Algorand cijeloj toj jednoj uh, zajednici i ovaj, imaju i neki svoj token i tako dalje i sad želim pratiti ovdje. Oni mi nisu interesantni ko projekti jer jednostavno ne moguće ispratiti toliko projekata. Međutim, ono što mene zanima je a, da li će Algorand ovdje profitirati u Indiji jer će svi u Indiji znati za Algorand, čuća za njega a, i tako dalje. Vidjet ćemo zaista Algorand svakako respekt za novu, novu suradnju, a mi idemo dalje do Fantoma. Fantom skočio, Fantom pao, Fantom cijena ova, Fantom cijena ona. Ja sam nedavno već pričao o Fantomu, zašto mislim da će napraviti jači rezultat od kardana. U zadnjih par tjedana točno to je i napravio. Evo dok ja sad snimam ovaj video, Fantom opet divlja, opet raste. Međutim, neću se sad zadržati na cijeni, na tom hajpu i na toj euforiji. E, ima drugu vijest koja je jako dobra za Fantom. By the way, čestitam svima vama koji ste kupovali Fantom u 11. mjesecu, 12. mjesecu i ja i Čika sa Crypto Insidera pričali smo u jako puno navrata o Fantomu, zašto mislimo da je jako dobra stvar. Evo ga, prošli ste. Prošli ste ono da se u reš što se kaže, čestitke svima koji su stavili jedan jedini dolar, bio je strašno dobar pogodak. Međutim, andrija Kronje iz Fantoma, najavljen je na velikoj konferenciji u Dubaju kao glavni govornik. I sad ekipa koja radi konferenciju, znači iz cijelog svijeta, desetce tisuća posjetitelji i tako dalje dolaze, Andreas Kronje, glavna zvijezda, ali on je odmah danas reagirao, i odmah se postavio na isti način na koji se postavio prije ovoga sad uh, u Majamiju kad je bio ova veliki, velika ova konferencija prije nekoliko dana. By the way, Fantom je cijelo vrijeme rastao i prije njegovog govora i poslije njegovog govora i tako dalje. Međutim rekao istu stvar koju je rekao u Majamiju. Alo ekipa, ne očekujte od mene pumpanje projekta, ne očekujte od mene hajpanje, ne očekujte od mene neki big announcement, ne očekujte takve stvari. Od mene možete očekivati ono što sam rekao. Jako puno rada, jako puno žrtve, jako puno ćemo raditi na progresiji, jako puno ćemo raditi na razvoju, jako puno ćemo raditi na timovima, jako puno ćemo raditi sa novim developerima. Jako puno ćemo raditi. Znači mi ćemo raditi Idemo raditi ono u čemu smo najbolji, rezultat će doći I zato mislim, ako pričamo o Fantomu, da će s Fantomom najbolje proći oni strpljivi. Ne oni sad koji su uzeli x2, x3, 70%, podesili ordere i izašao sam, uzeo sam na Fantomu nešto malo. Ja, ja ne gledam na, tako na Fantom. Ja na neke druge projekte tako gledam, uđem, hvatam 30%, 50% negdje, izađem i onda idem u druge projekte. Međutim, Fantom nije jedan od takvih Mene uopće ne gledam cijenu na dnevnoj razini. Da li je on skočio 10% ili 15 posto moje neko osobno mišljenje nije nikakav financijski savjet nije kripto savjet naravno kao i ništa na ovom kanalu ja fantom sa strane ajmo ga provjeriti za godinu dana karikiram samo idemo dalje kamatne stope jučer su pokazale jednu jako zanimljivu informaciju bar meni, izdali, mnogi su se izdali. Sa, sa tim jučer praćenjem hoće uh, biti bit kamatna stopa ovolika, hoće biti onolika. Hoće dizati, hoće spuštati. Što će biti. Da li ste investitor ili gamer? Ako mislite da ste investitor i tvrdite sami sebi da niste gamer, postavite sebi pitanje, to je moje mišljenje. Kako ste vi jučer doživljavali jučerašnji dan? Znači, traderi, oni nisu mirno spavali jučer. Jedna kriva rečenica. paula ode u drugom pravcu im milijone će izgubiti. Short, long i tako dalje. Zanimljiv podatak. Ne znam da li ste znali ovaj podatak koji je procurio i, by the way, da li ste bili nervozni jučer? Ja nisam. Raste, skače, sve u redu. Ako ste bili nervozni, zašto ste bili nervozni? Da li u strahu da niste uložili dovoljno u beru pa da će sad sve eksplodirati, da neće čekati vas? Ili ste nervozni prateći što će biti gore, dolje i tako dalje? Ako ste bili nervozni zbog čarta, svakako... Kako ćete tek onda živjeti, kakav ćete biti onda na poslu, kolega, otac, muž i tako dalje kad krene bul. I zato probajte sad nekako naučiti kontrolirati sebe, vaše stresove, vašu nervozu. Pustite ovo, to je proces. Imate život, imate druge stvari, nije sve u kriptu. Ima nešto i u stablecoinima, šalim se. E, tako da na ovim sitnim stvarima treba, treba testirati sebe da vidimo da li smo mi zaista s glavom unutra. Jer kad krene eksplozija... Kad krene, pa, ljudi pa nećemo spavati na mobitelima i provjeravati cijeli dan, ovaj, e, e, dobit ćemo svi na kriptu i izgubit ćemo sve druge stvari u životu. Tako da, jučerašnji dan je pokazao da su mnogi pucali od nervoze. I kad smo kod te prestice, pazite ovo, prošla presica od pavela znači ne ovaj jučer, znate što su otkrili? Znači, ekipa je programirala botove. Znači, napravili su botove koji su imali zadatak oni su njima u, u sve moguće algoritam ubacili ključne riječi i, ovaj, i ti botovi kad bi paula rekao nešto pozitivno oni su odmah postavljali trade-ove jer su očekivali da će skakati a na jednu jedinu njegovu riječ da će nešto negativno na svaku riječ oni su tisuće ordera postavljali za kupovinu i prodaju svaka njegova riječ se vagala ali ne ljudski faktor da ja i vi ovako stojimo lagano pet ekrana, miš i sad Pavel je rekao nešto pozitivno aha brzo, brzo, brzo idem postaviti postavit order ili Pavel je rekao nešto negativno aha sad, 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 dok okay, ja to upišem prošle 10-15 sekundi, a botovi su već odradili svoje istu tisućinku istu sekundu su reagirali i zato kad staviš na long term kad nađeš pravi projekt staviš novce unutra vežeš se i lagano pogasu i nema panike হানভালেন লেলেন লে।